Moji dragi gledatelji, u današnjoj emisiji vam želim preporučiti jedan jako krasan napitak koji će vam pomoći u relativno kratkom vremenskom periodu da smršavite recimo 3 do 4 kg. I mi danas znamo, ako razmišljamo o zdravom mršavljenju, da ne bi nikako više u nekakvih 30 dana trebali smršaviti 3 do 4 kg. Kako ćete to zapravo napraviti? Naravno, gledajte emisiju do kraja, jer ću vam na kraju dati najbitniju informaciju kako ćete trajno i sigurno ukloniti masne naslage. Naravno, saznaćete koji je napitak u pitanju i koji su problemi vezani za prekomjernu tjelesnu težinu, što nažalost veliki broj osoba uopće nije svjestan. Možemo reći, ovaj napitak koji ću vam preporučiti je puno više od samog uklanjanja masnih naslaga. Uzimajući ga prije spavanja, prirodno smanjujete stres, depresiju, anksioznost, te imate brzi i kvalitetan san, što je jako bitno za vaše zdravlje. Jer kao i svi ovi napici, oni u svom sastavu imaju puno više od recimo pukog sagorijevanja masnih naslaga na najbržu moguću perspektivu. Jedan od glavnih razloga zašto ćete mršavjeti ili ćete biti u prekomjernoj tjelesnoj težini itekako će biti kvalitetan san. Kada imate loš san, vaše masne naslage se puno više gomilaju, s druge strane sa kvalitetnim snom imate puno manji rizik od nastanka masnih naslaga. Prekomjerna tjelesna težina je nevjerojatan problem modernog čovjeka. Jednostavno rečeno, to je prekomjerno nakupljanje masnih naslaga u tijelu. Prekomjerna tjelesna težina vas stavlja u rizik od mnogih bolesti, a puno važnije od toga koliko imate kilograma je koliko imate postotaka masnih naslaga. I kada razmišljamo naravno o prekomjernoj tjelesnoj težini, naravno da kilogrami nisu indikacija koliko vi zapravo imate prekomjernu tjelesnu težinu. I moramo uvijek voditi računa kolika je količina tih zapravo postotak masnih naslaga u tijelu. I kada govorimo, žene imaju genetsku predispoziciju da mogu nositi više masnih naslaga od muškaraca. I računa se da je gornja granica koliko žene smiju imati masnih naslaga u tijelu 25% u odnosu na ukupnu tjelesnu težinu, dok kod muškaraca je 17%, što je nevjerojatno bitno za reći. Dakle, žene jednostavno genetski smiju nositi više masnih naslaga od muškaraca. To je genetika napravila prije svega radi poroda, trudnoće i sl. Međutim, rekli smo, imamo gornje granice. Kada pređemo 3 gornje granice masnih naslaga u tijelu, u puno većem smo riziku od razboljevanja velikog broja najgorih bolesti modernog čovjeka. Koje su najveće opasnosti prekomjerne tjelesne težine? Prije svega nosite jako veći rizik od oboljevanja od dijabetesa, rezistencije na inzulin, visokog krvnog tlaka, visokog odnosno lošeg kolesterola, žučnih kamenaca, apneje, nastanak raka, artritis, fibromijalgija, srčani udar, moždani udar, bolovi u zglobovima, bolovi u leđima, bolesti ostale krvnih žila, depresija, disbalans hormona i puno toga. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Dakle, prekomjerna tjelesna težina je epidemija modernog čovjeka. Praktično nema bolesti modernog čovjeka kojima prekomjerna tjelesna težina vas neće pogoršati. I zato je ključno održavati normalnu i zdravu tjelesnu težinu i danas ću vam preporučiti napitak koji ćete piti 1 sat prije spavanja i na ovaj način ćete poticati masne naslage da se puno prije sagorijevaju. Sastojci za napitak su vam 200 ml organskog bademovog mlijeka, pola male žličice đumbira u prahu, pola male žličice kurkume u prahu, pola male žličice celonskog cimeta u prahu, 2 male žličice psilium ljuskica, 1/8 male žlice kajenskog papra, 1 mala žlica lecitin praha. U dućanu zdrave hrane kupite bademovo mlijeko, đumbir, kurkumu, celonski cimet, kajenski papar, psilium ljuskice i lecitin praha. Dakle, ovo se jednostavno potrudite kupiti u dućanu zdrave hrane, super je, dakle, jednostavno. Svaki od ovih sastojaka, dakle, nevjerojatno blagotvorno djeluje na vaše zdravlje, ali što još bitnije, svaki od ovih sastojaka su jedni od onih najboljih
pojačivača sagorijevanja masnih naslaga. I rekao sam vam, vi kada ovaj napitak popijete, recimo sat i pol vremena prije spavanja, dublje i kvalitetnije ćete spavati i čak za vrijeme spavanja ćete poticati sagorijevanje masnih naslaga. Možemo reći da je ovaj napitak senzacionalan i liječi puno više od onoga što sam nabrao malo prije. Sve sastojke stavite u blender, promiješajte i pijete 1 sat prije spavanja. Možemo reći da bi mi svakodnevno sagorijevali kalorije, dakle na najbolji mogući način, mi moramo kompletno promijeniti način života. Dakle, ovaj napitak vam je sasvim dobar da ubrzano sagorijevate masne naslage, međutim vi ništa nećete napraviti ako u potpunosti ne promijenite način života, moji dragi gledatelji. I zato morate imati pravilne strategije. Jedini način kako ćete mršaviti 3 do 4 kg mjesečno na najzdraviji mogući način je režim prehrane koji se naziva povremeni post ili na engleskom verziji intermittent fasting. Zašto je ključ svega ovoga da vi mršavite? I o tome sam na mom kanalu puno puta pričao. Napici su sasvim u redu. Međutim, vi nikada nećete sagorijevati masne naslage dokle god ne budete zapravo doveli tijelo do te situacije da on počne sagorijevati masne naslage. I vi nikada u životu nećete smršavjeti dok redovito svakodnevno ne postite od hrane 16, 18, 20 sati dnevno. Jeste me zapamtili, moji dragi gledatelji? Minimum minimuma koliko trebate postiti svakodnevno od hrane će biti 16, 18, možda 20 sati i puno više ukoliko mislite sagorijeti masne naslage. Jer vi nikada nećete doći do toga da vaše tijelo sagorijeva masti dok ga ne budete, ajmo tako reći, doveli do toga da on to mora napraviti. I vi svaki puta kada jedete i kada jedete hranu doručak, ručak, večeru, svaki 5, 6, 7, 8 sati, vi se samo možete debljati i nikad nećete sagorijeti masne naslage jer naše tijelo sagorijeva samo masne naslage kada je prešlo 16, 17, 18, 20 sati pa nadalje. Dakle, ako ste u fazi posta i jedete recimo svakih 5, 6, 7, 8, 10 sati, nikada nećete smršaviti. Jeste mi shvatili, moji dragi gledatelji? Dakle, isprekidani post, odnosno post dnevni od hrane, i bitno je kada onda već jedete, a jedete 1 do 2 obroka dnevno, da moraju biti super kvalitetni obroci. I vi kada imate dakle, strategije zdravog načina života, a isprekidani post je najzdraviji dokazani režim prehrane, onda vi imate iznimnu šansu dakle, smršaviti. I onda vi kada uzmete ovakve napitke kao što sam preporučio, imat ćete sad još zdraviju i ubrzaniju verziju sagorijevanja masnih naslaga. Dakle, moji dragi gledatelji, ovaj napitak je senzacionalan za sagorijevanje masnih naslaga. Ako i dalje jedete svaki 5, 6, 7, 8 sati dnevno, nikada nećete smršaviti. I još jedna stvar, normalno, ukoliko se redovito krećete, redovito vježbate i uz zdrav način ili režim prehrane kao što je povremeni post i konzumirajući ove slične napitke, onda ćete smršavjeti 3 do 4 kg mjesečno koliko želite i onda imate određeni broj kilograma koji želite smršavjeti i kada dostignete svoju željenu tjelesnu težinu, samo i sa isprekidanim ili povremenim postom održavajte. Isprekidani povremeni post je najbolji režim prehrane na svijetu, prakticira ga milioni osoba i danas znamo da ima nevjerojatne zdravstvene blagodati, a jednih od njih je sagorijevanje masnih naslaga. Kako vi, moji dragi gledatelji, sagorijevate masne naslage? Da li imate vi možda nekakve prirodne savjete koji su kod vas funkcionirali? Komentirajte dolje ispod video zapis. Dragi moji gledatelji, moja nova ordinacija Mario Lab Centar Zagreb je otvorena na adresi Oreškovićeva 1. Ukoliko želite moje privatno liječenje vaših bolesti sa najmodernijim svjetskim medicinskim metodama i želite dobiti moje privatne programe prirodnih liječenja, kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz Hrvatske ili kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz cijeloga svijeta i dogovorite termine liječenja. Moje svakodnevne savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja ćete dobiti ukoliko se dolje ispod video zapisa pretplatite na moj kanal.
I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, puno puta sam pričao i još ću puno puta pričati o isprekidanom postu. Što je to, kako se radi, sve možete saznati u ovom video zapisu pored mene, pa ga nemojte zaobići pogledati. Hvala vam najljepše što me pratite me i dalje. Do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.